Poštovanje, nažalost, moje iskustvo u ovih skoro 8 godina rada u Županijskoj skupštini je da sve ono što sam problematizirala, što su ozbiljni problemi, izvlačenje milijuna, razbacivanje milijuna, da se to pokazuje točnim i da dolazi na naplatu. Tako će i, nažalost, i sa ovim radom stožera i sa posljedicama i sa našim privatnicima i sa svime. A u tom smislu vjerojatno će i kolega iz Mosta, ali ja ću isto postaviti pitanje koje se odnosi na rješavanje problema odlaganja otpada na prostoru Zadarske županije za one jedinice lokalne samouprave koje su do sada odlagale na Diklo, koje već od 2013. godine tvrdim da se trebalo zatvoriti, ima 5 godina. Dakle, župane, ako mislite dati naputak jedinicama lokalne samouprave da se smeće razbacuje po županiji u razne rudnike, vrtače, to vam je, i sami znate, protuzakonito. Protuzakonito vam je i odlagati smeće na preostala neusklađena odlagališta, pošto nemaju ni kapacitete, a i ona se trebaju sukladno zakonu o održivom gospodarenju otpadom zatvoriti. Dakle, izgubili ste vrijednih najmanje 7 godina rada gdje smo vam nudili pomoć kako da riješite ta pitanja. Tvrdili ste da će ih CGO riješiti. Nažalost, CGO je jedan drugi dio ovoga ogromnog problema koji neće riješiti ta pitanja, samo će dodatno opteretiti račune korisnika, zato što svaka tona na vratima CGO-a košta 80 eura, znači da bi je oni preuzeli. Ko to može platiti? Jedini, i to uvijek govorim, način vam je bio da smanjujemo otpad, da ga doista razdvajamo, da to ne bude ovo pro forma i kupovanje raznih kontejnera koji zapravo nemaju svoju svrhu na ovaj način. Dakle, sad vas pitam, kako ćete riješiti? Vjerojatno ćete plaćati kamione ili ćete stvarno doista bacati u rudnike napuštene ili po neusklađenim odlagalištima, jer to je ono doista za prijaviti policiji i zakonu. Mislim, to ja ne znam kome to može pasti na pamet, ali ajde, znajući što HDZ radi u ovoj državi, vjerujem da vama može.